I sad meni doktor Seferović, koji nema veze sa islamskom zajednicom, dakle je naučnik, medicinar, kaže šta je doživio sa svojim djedom kao dječak. Kaže, imali smo krčevinu neku. Krčevina, ne znam, vjerujem da znate neki izraz. Krčevina je vjerovatno mi, kod kladuše, kad kaže krčevina, dakle to je neka kasna, pomoći me reći šta je. Krčevina. Šikara. Krčevina. Znači neka njiva koja nije baš... Zapuštena. Bravo, zapuštena njiva. Ali tako se zvala ta njiva, njiva gdje su došli kosti da kose. Gdje veli mi njima idemo nositi ručak. Ja vjerujem, ko ja sjećam. Čovjeka koji nas je vozio. Kocka kola, kud smo prošli, sve to ja sjećam, dobro toga. Dakle, dijete, ne znam, od 70 godina. Kaže mi došli, tamo bio Jamiđa i ne znam ja koje sve bilo, sve prepojera mi ja. Ali vidi koincidencije, ja u to vremen pišem knjigu, hoću ovu da objavim. Ovaj, i da meni to, to je, ja ne znam kada, to ćeš ti meni dati. Kao, ovaj, kao vid stimulansa da napišem ovu knjigu. Pazi, na stotinama slučajeva mi smo, ovaj, vidimo čovjek padne u bandak. Progovori iz njega džin, moraš raspravljati sa njim. Traži od njega da izađe, da pusti čovjeka na miru, da je to nedozvoljeno, nije mu dozvoljeno i tako dalje. Moraš slušati, ko što ja moram slušati. Kur'an se mora odnosno. I sad on meni ispriča šta je doživio kod tog bina. Kaže, mi smo došli i veli on nam mog dita. Pa hajde nam pokaži, pa hajde nam pokaži, pa ti ste nam pokazivo, pa šta? Kaže, hajde nam skupi zmije. Ovaj. Ma nemojte, pa djete tu, pa prepašćete se. Hajde. I veli natjaju ga. Hajde, dobro kaže. I veli on uzme, odomi on šta, zašivi fin. Veli uze i povuče jednu kružnicu. I kaže, uze mene u naručje, djete, sam prepadne. Kaže, njih postroji unaj krug, nemojte se ni doga micati. I kaže, nešto učio, ja vidim veli miču se usne, djete priča. Miču se usne, veli uči, nešto uči. Nije. Kaže, kad odjednom, ovu prvu verziju on me ovako priča, dobro sjećam. Kaže, kad odjednom, kaže, na hiljade zmija, kaže, iz otkosa, iz trave, idu, mižu. I kaže, hiljade zmija, dođe do onoga kruga, veli, divoši se, veli, kaže, kad ko ti mogu zavrat, uvrati, veli. Ima ih, kaže, crveni, crni, kusarbi, svakakvi, kaže, ali nisam vidio jedan, veli, nisam vidio ni jednu da placa jezikom. Kaže, to tako, počni se, stoji i čekaj. Kaže, did uze onaj štapić, kaže, razlodi. Kaže, to nestade sve, od nema. Kaže, ne znam gdje smo ručali, nismo. Kaže, svi su čutali kao zaliveni, a veli, ja sam imao poslije toga, ovaj, uzmano tak poslije, tako se vidiš prekasno, kaže, u osnovi. I ja imam odratnost prema zmi, dok je vidim, meni je dovoljno vidite. Kaže. I to sam ja njemu tražio, dobro, gdje ti to meni napiši i stavit ćemo uvod ove knjige. Između ostalog, on je i potpisao se. O čemu se radi kad govorimo da je Kur'an lijek? Radi se o tome da je čovjek ambivalentno biće. Kad kažem ambivalentno biće, znači da je čovjek sastavljen iz dva dijela, možemo tako reći. Da je sastavljen iz materijalnog i duhovnog. Za materijalno mu treba materijalna hrana, za duhovni dio treba duševna hrana.
Kur'an je i sva vjera, slobodno možemo reći, nešto što nam hrani taj duhovni ili duševni dio čovjeka. I bez toga čovjek je u propasti. Koliko može bude bez hrane i vode? Čovjek umire ako nema toga. Vjerujte da će čovjek i duhovno umrijeti ako nema ove druge duševne hrane također. A Kur'an je upravo to. Dragom Allahu ništa ne treba. Njemu ne treba da mi učimo Kur'an. Njemu ne treba da mi koljemo kurban, da učimo Kur'an, da idemo na hač, da klanjamo. To je, on je neovisan od toga. To nama treba kao sistem življenja za taj duhovni dio naš. I kad govorimo o liječenju čovjeka, o lijeku čovjeka, dakle to duhovno, da je Kur'an lijek za prsa, za unutrašnjost, za dušu tog vjernika, onda to naravno naslanjamo i na to da ima norma u Kur'anu gdje se kaže da je Allahu poslanik alejselam ulema eslana kibla rahmeta lil alemin. Da nije poslan osim kao bilo svjetovima. Ovdje je naglašeno svjetovima, množina, na jednom svijetu. Ne samo ljudskom, nego svjetovima. A pogotovo ne samo, recimo, Arapima ili, ne znam, nije Saudijicima ili, ne znam, nego čitavom čovječanstvu i svjetovima. E dobro, kad je Kur'an kao Božja objava koju donosi Allah poslanik, ali i selam, jer je ovo poslan svjetovima, onda je Kur'an objava i tim drugim svjetovima kako poslanik, ali i selam. Sve je vezano i za jedan svijet koji je duhovni svijet. Radi se o džinskom svijetu koji realno postoji. Mi znamo da što je on sad među nama, sa nama. Taj svijet može da djeluje na čovjeka i može između ostalog da ga razboli. Ako je Allahu poslanik alejhisselam, vama je sama kjela rahmetan lil alamin, da nije poslan osim iz milosti svjetovima, ako je to tako, a to je istina, vidite, jer je Kur'an istina, onda je on poslan i tom svijetu. I oni moraju također da se podrede Kur'an. I zato je Kur'an lijek. Oni kad djeluju na čovjeka, nama ili vjernicima ili muslimanima nije bez razloga objavljena vjera. Nije bez razloga usmjeren čitav sistem ibadeta, klanjanje, učenje dova, učenje Kur'ana i tako dalje. Nije to bez veze, nije što treba dragom Allahom, nego što treba tom dualnom ili ambivalentnom biću koje je sastavljeno iz materijalnog i duhovnog i treba mu ta vjera kao nešto, kao duhovna hrana ili kao štit koji će ga štititi od tog svijeta. Jer taj svijet živi paralelno sa nama. Nije paralelni svijet, ali živi paralelno sa nama. On je sa nama od džamije pa nadalje. Suči ezan, bježi šeitan. Tu, sad kad se bježeš od odmah, čim završiš sa vječno je vetoga vraća. Sve toga u tvoju misao da ti pokuša potvrti namaz, odvučite od namaza i tako dalje. Dakle, vjera nije bez razloga objavljena čovjeku. I nije zbog toga što treba dragom Allahu, ne treba njemu. Ne treba njemu ništa, on je neovisan. Nama treba, ljudima treba. I to je ono, dakle, o čemu govorimo kad govorimo o tome da je Kur'an lijek, o toj logici.